Sjednite u svoj omiljeni položaj za meditaciju. Ruke ili samo položite na butine. Mako, ili stavite aktivnu ruku u pasivnu i spojite palčeve prema gore, klasična budistička poza. I namjestite jezik na gornji dio usne šupljine, odnosno na nepce. I samo ćemo napraviti dva, tri glasna udaha sa snažnim izdahom da otpušemo stres dana. Znači prvi. Drugi. I treći, najjači, izbacite sve. Ah. i samo nastavite pratiti svoj dah čisto primijetite bez ikakvog uplitanja kojim dijelom tijela trenutno dišete da li vam je disanje više u trbuhu ili ipak malo više u plućima nemojte se uopće truditi to promijeniti samo zabilježite i onda usmjerite svu svoju pažnju na stopala i samo im naredite da se opuste pa zatim na potkoljenice listove usmjerite svu svoju pažnju i samo im recite da se opuste pa nadkoljenice, butine ista stvar usmjerite pažnju i naredite im da se opuste onda opustite stražnicu. Ovo je idealan trenutak da malo popravite poziciju za sjedenje, ako možda iz prve niste savršeno sjeli. Da se malo možda uspravite. Pošaljite malo zahvalnosti svojoj presvjetloj na tome što vas tako fino, čvrsto i udobno i stabilno drži na jastuku za meditaciju. I onda usmjerite svu svoju pažnju na trbušnu šupljinu i dopustite svim unutrašnjim organima da se pretvore u mlohavu kašu. Nabacite mali osmijeh na jetru ili na bubrege ili na bilo koje od vaših omiljenih unutrašnjih organa pa opustite gornji dio leđa. Opustite prsi. Opustite ramena. Samo znati željno pogledajte možete li možda ramena spustiti još pola centimetra niže. Ako ide, ide. Ako ne, nema veze. Napravite najbolje što možete. Onda opustite vilicu, zube samo nježno prislonite jedno u druge. Nemojte stiskati vilicu, a nemojte baš ni da vam se vilica vuče. To je sjajan trenutak i da provjerite je li vam jezik dodiruje gornji dio usne šupljine, nepce. Samo ga nježno stavite negdje na pola ove uzbrdice između zubi i grla. Onda opustite usne. Pa opustite oči. Pogledajte ima li oko očiju kakve napetosti. Da li kapci trepere nervozno ako da, napravite najbolje što možete. Probajte ih opustiti malo više ili jednostavno dopustite kapcima da malo čvršće nasjednu na donji dio oka kao da spuštate roletu. Pa onda opustite obrve, opustite čelo, Opustite tijeme. Malo omekšajte lice. I nabacite na rubove usana neki mali osmijeh. Zatim osvijestite glavu kao jedinstvenu cijelinu i cijelu je opustite. Pa zatim gornji dio tijela od struka na gore osvijestite kao jedinstvenu cijelinu i samo ga opustite. I onda cijelo tijelo zaokružite mijeh urom, prisutnosti. Osvijestite ga kao jedinstvenu cjelinu i samo ga opustite. I nastavite slijediti svoj dah. Bez ikakvog uplitanja. Primijetite da tijelo diše samo. da ste u dobrim rukama. Iako vas tako veseli, nakon svakog izdaha, kad se desi ona pauza prije sljedećeg udaha, malo sjednite u tu pauzu. Malo se odmorite u njoj. Nemojte je pokušavati ni produžiti, ni skratiti. Pustite tijelu da diše kako god već tijelo najbolje zna i može. Vi samo iskoristite taj trenutak nakon izdaha, a prije sljedećeg uzdaha, da se malo odmorite, i samo znatiželjno promatrajte svoje misli, emocije, tjelesne senzacije, percepcije. Vjerojatno će tijelo pokušati slat neke signale kao nešto te svrbi, nešto sad moraš napraviti, bolje se namjestiti. Samo zanemarite koju god da tjelesnu senzaciju sad osjećate, samo je znatiželjno promotrite. I primijetit ćete da kad uklonite kontekst, da ta senzacija nije uopće tako neugodna. Da pa će, vrlo je zanimljiva. Jednako tako, znatiženo sa znanstvenom distancom promatrajte i emocije. Možda će odjednom isplivati neki stres, neka nervoza, neka tjeskoba, neka krivnja. Jer nešto jeste ili niste napravili ili je ovako trebalo ispasti ili onako, samo znatiženo promotrite, zahvalite se na sugestiji, Klimnite glavom i pustite da prođe. Ne morate ništa sad po tom pitanju napraviti. Misli naravno dolaze, Ali pazite što ćemo s njima napraviti. Koja god misao da dođe. Dopustite je da dođe. Prepoznajte je. I onda je nježno zamijenite sa njenom suprotnom misli. Pa na primjer, ako dođe misao, ovo je glupo, šta ja ovdje bez sjedim? Samo nježno zamijenite tu misao sa ovo je najpametnija stvar koju sad mogu raditi. Ako dođe misao, nemam ja vremena za ovo, imam pametnijeg posla. Samo je nježno zamijenite sa imam obilje vremena, imam svo vrijeme svijeta, sve stignem. Nemojte pokušavati utisnit ili na bilo koji način isforsirati ove misli s kojima zamjenjujemo stare. Samo ih zamijenite. Ovo nisu afirmacije. Ako dođe misao, ovo je teško. Vi zamijenite. Sa, ovo je čista lakoća bivanja. Ide mi odlično. Može se pojaviti neko sjećanje. Možda će vam pas na pamet neka osoba koja vam nije baš jako draga. Možda vas malo i nervira. Neki susjed, kolega ili tako nešto. I pojavit će se slika te osobe i pojavit će se tjeskoba, nervoza, živčanost. I pojavit će se misao, ta mi osoba ide na živce. A vi samo zamijenite sa, a baš je drag, radi najbolje što može god misa oda dođe, zamijenite je sa nekom koja je njoj suprotna. Budite kreativni, ne mora biti baš točno suprotna, ali od da ide u tom smjeru. zapitajte se koja je sljedeća misao koja će doći. Jedva čekam vidjeti koja je sljedeća misao pa da je mogu zamijeniti sa suprotnom. Možda će umjesto misli doći neki zvuk izvana i pojavit će se iritacija. Gdje baš sad ja meditiram, a vani se nešto čuje. Umjesto toga zamijenite tu misao sa ovaj mi zvuk dolazi u najboljem mogućem trenutku. Hvala ovom zvuku što me podsjeća da se vratim u centar. Šta god da se desi, samo zamijenite sa suprotnim. I onda pažljivo iščekujte sljedeću misao i unaprijed se veselite tome što ćete biti u prilici da tu misao ili situaciju ili sjećanje ili senzaciju koja će doći samo zamijenite sa suprotnom. Pa ako vas svrbi ruka, vi samo recite samom sebi kakva divna senzacija. Kakva prekrasna prilika da ovu senzaciju promotrim očima djeteta kao da je nikad prije nisam vidio kad sam to zadnji put napravio, kakvo veselje. Samo dopustite da šta god treba doći, dođe i onda promijenite kontekst, odnosno znači dajte tome neki pozitivan spin, ako vas je um umeđu vremenu uvukao u neku priču koju ne vidite sad kako biste mogli dati suprotnu, samo mu se zahvalite i recite kakva divna priča, hvala ti na tome i pustite da to ode. I sa veseljem iščekujte sljedeću misao, emociju, senzaciju, situaciju, priču, šta god treba doći, neka dođe, dobro, došlo je. Ovo nije pasivan proces. Svakako nije uvod u spavanje. Ovo je vrhunac budnosti. Vrebat svoje misli i emocije i tjelesne senzacije i sjećanja i situacije i projekcije i strahove. Samo, samo dopustite im da do dođu i onda ih zamijenite. Ako dođe nekakav strah od nejasne budućnosti, samo recite, ma bit će sve u redu, uvijek bude sve u redu, zašto bi sad bilo drugačije? I onda se vratite u stanje radosnog iščekivanja šta će biti sljedeće. I onda lagano vratite ponovno fokus na dah. Promatrite ga kako ulazi i ispratite ga do samog kraja. Kad bude izlazio, imalo sjednite u pauzi između izdaha i sljedećeg udaha. I onda lagano pipke svojih osjetila pustite u vanjski svijet. Malo se povežite sa okolinom, još uvijek sa zatvorenim očima, ali dopustite mirisima, zvukovima da uđu u vaš prostor. Osvijestite malo pritisak tijela na jastuk za meditaciju ili na sjedalicu. Napravit ćemo jedan duboki udah sa izdahom. Staviti obje ruke na srce. Osjetiti malo srce koje kuca. Osjetiti izvor života koji je u svima nama. Dopustiti da te malo preplavi zahvalnost za ovu predivnu situaciju koju zovemo Život smo dobili na poklon, ničim je posebno nismo zaslužili. I onda kad ste spremni, protrljajte malo dlanove, stavite ih na oči i otvorite ih poput prozora.